Trale i Marko u izazovu života, hoće li možda, ne znam, 10. pjesma na novom albumu biti s potpisom nekoga od njih. Željko Zovko je tu koji će biti supervizor projekta i koji će reći kom bolje ide, a mi očekujemo pjesmu od ovih riječi. Svadba, Vranac, Snaha, Mjesec i Kuća. Znači, iskoristite tih 5 riječi u pjesmi. Možete staviti čak i 2 riječi u isti stih. Bitno je da sve iskoristite. Da sve iskoristite i možda da bude malo u rim. Hoćeš li dati neku uputu za dečke? Misliš da imaju... Samo opušteno. Samo opušteno. Sigurno ćete pogriješiti, ne? Hoće li biti neka tužna, vesela? Kako ste si zamislili to? Marko je prvi završio. Tražili smo pjesmu na temu Svadba, Vranac, Snaha, Mjesec i Kuća. Što smo dobili? Marko, slušamo te. Hoćeš ti prvi? Ne, prvo što je moje bolje, pa onda da ja za kraj. Ne, pa ti samo refren, ja sam iz strofa. Da, ja sam samo refren. Pa ti imaš previše minuta za... Ajde, ti si bio prije gotov, pa da te čujemo. Evo, čovko, može. Može. Kad kraj tvoje kuće prođem s Francima u kola pregnutim, svadbu tvoju mjesec će obasjati, a ja pijan snahu jedva ću prepoznati. Bro. Opa! Idi! Opa! Idi. Ja sam jednu riječ promijenio, ali dobro. Samo jedno slovo. Okej. Okay. Kako si ti počeo? Ti si od mene prepisao? Nisam. Ajde. Prolazim kraj tvoje kuće. A ja ću tek proći. Snaše me gledaju, a ja razmišljam da li je svadba mogla biti naša. Stojim kraj Vranca, gledam u mjesec koji blijedo. Koji blijedo, bro. Ono što je trebalo biti naše. Pali mi jedna riječ. Pa? A dobro, evo, ajde. Pjesak je malo manji. Čoka, sad vidiš da si izgubio. Ovako je mušterije. Odlazi. Ja mislim da je ovo... Neću danas. Ovo je Lidrano, gradska razina, do županijske sigurno nismo došli, ali molim te Željko, koju bolju pjesmu imao? Znam da ti je teško reći, koje ti je dijete draže, ali moraš reći. Evo, donosim jednu odluku. Se više neće baviti pisanjem pjesama. Ja kao autor bi od te dvije pjesme sastavio jednu. Znači, uzeo bi Markov refren i trale to je strofa i to bi bila super. Bravo, diplomatski. Kakva diplomacija! Dobro, pogledajte, Željka Zovker nakon ovoga odlazi u neku zemlju biti ambasador dobre volje. Sva sreća nakon ovih pjesama da imamo tu Željka i dalje da nam napiše neke, vjerujem, buduće hitove za bosanske bečari. Još jedan veliki pljesak za Željka Zovker koji je bio naš dragi gost.